ćemo mi na tragu preuzimanja ovog resora, a to je Ured za demografiju je pretvoren i formirano je ministarstvo, on je u sebi imao već politiku pronatalitetnu i dijelom mjera koje smatramo da nisu dovoljne, koje treba proširiti, koje treba u suradnji sa cijelom vladom i svim resorima unaprijediti. I ja čvrsto vjerujem da vlada koja više puta i sam premijer, kojem je po svemu i u javnim nastupima stalo do ove bitne teme, da ćemo to stvarno u narednom periodu i konkretizirati kroz pakete. Mi želimo, dakle, kroz sadašnje faze razmatranja doći do stvarnih projekata koji idu u nekoliko smjerova, a to je u prvom redu kratkoročne mjere, a onda i dugoročne mjere. I ne želimo previše mahati pustim idejama. I ja sam zato na ovaj način, bez obzira na pa čak i kritike koje su dijelom i opravdane, strpljivo i marljivo čekam sa svojim suradnicima i ljudima koji, službenicima ovog ministarstva, koji marljivo rade u svojim neadekvatnim uvjetima i uredićima, pripremamo i ne želim hrvatsku javnost i sam sebe lagati i zavaravati i obećavati nešto što je na dalekom štapu i što neće biti. Znači, ja želim u partnerskom odnosu i kao član Domovinskog pokreta u korektnom odnosu i suodnosu u vladi predložiti najprije resornim ministrima i premijeru mjere s kojima želimo izići i za koje ćemo tražiti potporu u Saboru.